Na području Zeničko-Dobojskog kantona, koje je u majskim poplavama i najteže stradalo, padavine su izazvale nove probleme, odroni klizišta, ugrozila su nekoliko regionalnih i lokalnih puteva. Rijeka Bosna i njene pritoke su u blagom porastu, ali za sada nema ugroženog stanovništva niti potrebe za evakuacijom. Odroni i klizišta izazvali su probleme na više putnih komunikacija u padinskim područjima Zeničko-Dobojskog kantona. Mehanizacija je od jutra na terenu. Imamo odrone na području općine Visoko, isto također na području općine Vareš, u području Željeznog polja općina Žepče, na području mjestova Ravna, Donja Golubinja. Tako da stanje je dosta ozbiljno, ali obzirom da sad prestale su padavine, očekujemo da će se to smiriti. U Žepačkoj mjesnoj zajednici Željezno polje klizište je zaprijetilo putnoj komunikaciji koju koristi više od 5000 žitelja. Ista slika i na regionalnom putu Nemila Bističak kod Zenice, no odron je brzo uklonjen. Vodostaj rijeke Bosne i njenih pritoka u Zenici je u blagom porastu, ali za sada nema ugroženog stanovništva niti potreba za evakuacijom. Ljudi su na terenu, službe za upravu rade svoj posao, za sad ne prijeti nikakva opasnost da proglasimo stanje prirodne nesreće, a pratimo situaciju i pod potrebi poduzmamo potrebne mjere. Nove padavine mogle bi donijeti nove probleme. Mještani žive u strahu jer je nakon majske nesreće učinjeno tek toliko da se probiju alternativni putevi. Od avgusta mjeseca do danas se ništa nije učinilo na rješavanju trajnog riječnih korita, niti trajnog rješavanju putnih komunikacija koje su bile oštećene. Ovako stanje je dugo traje. Zbog najavljenih novih padavina, civilna zaštita grada Zenice izdala je upozorenje građanima, naročito u mjestima koja su plavljena prošle godine, da iz podrumskih i prizemnih prostorija iznesu vrijednije stvari, te da prate stanje i upute na terenu.